Drag braćo i sestre i dragi prijatelji istine, mir vam Boži. Srdačno dobrodošli na naš najavljeni biblijski govor ove večeri sa temom Nebeska nevjesta. Mi ćemo započeti naš program kao i uvijek sa uvodnom molitvom, pa evo ukoliko to želite, ja vas pozivam da mi se pridružite uvodnoj molitvi, da zatražimo Boži blagoslov i vodstvo njegovog duha prilikom razmatranja ove toliko važne teme. Bože naš dobri i oče naš koji si na nebesima, počuj nas, molimo te, sa svog nebeskog prebivališta, kralju vječni. Obrati pažnju svoju na nas, prigni svoje uho, molimo te, poslušaj ovu našu molbu, podaj nam tvojega svetoga duha, Bože naš i oče naš, otvori naše umove, srca naša, za razumijevanje riječi tvoje, za usađivanje riječi tvoje, koja nas može učiniti mudrima za spasenje, posvetiti nas, oče, koji se sin Isus molio, posveti ih istinom tvojom, riječ je tvoja istina. I te sada molimo također da nas posvetiš, oče, da nam zaista pomogneš, oče, da konačno izvojujemo pobjedu nad svijetom, nad ovim palim tijelom i nad našim glavnim protivnikom, Sotonom, đavlom, kako bismo zaista mogli biti dijelom te nevjeste koju pripremaš za svojega sina. Dio tvoje božanske obitelji, koju si predvidio imati prije nego što si išta drugo stvorio. Omite se da molimo, oče, neka bi ti onda iz tog razloga blagoslovio ove misli, ove riječi iz Svetog pisma koje ćemo razmatrati, neka bi one zaista imale evo takav posvećujući učinak, pomaže evo usne koje će ih izricati i neka bi zaista nam pomogle u tom pravcu. Također te molimo i za sve one, oče, koji nisu pozvani sada u ovom dobu, da bi ove misli koje će čuti im bile izvorom ohrabrenja, izvorom utjehe, izvorom snage, da bi zaista vidjeli da se ti itekako zanimaš za stvari ovdje na zemlji i da imaš veličanstveni plan, da želiš da se svi ljudi spase od adamske smrti i grijeha i da dođu do spoznaje istine o onome koji je dao sebe kao otkupninu za sve, a o čemu će se, kao što tvoja riječ uči, svjedočiti u svoja vremena. Sada crkvi, a u budućnosti cijelom svijetu čovječanstva, sve jednom čovjeku koji je ikada živio. Što reći nego haleluja, slava neka je tebi, oče, zbog svega toga. I sada molimo te riječi ove molitve, ovih hvala, u jedino ime koje nam je dano pod nebom svima, a po kojem se moramo spasti, u ime Isusovo. Amen. Dakle, naša tema je, rekli smo, nebeska nevjesta. Tematski redak koji je odabran za ovaj govor nalazi se u Otkrivenju, u 21. poglavlju, u drugom redku, pa vas molim da ako me u vašim Biblijama pratite, da otvorimo zajedno taj tekst. Znači, Otkrivenje, 21. poglavlje, drugi redak. I ja, Ivan, vidio sam sveti grad, Novi Jeruzalem, gdje silazi s neba od Boga, opremljen kao mladenka ukrašena za svojega muža. Pozivanje, odabir i ispitivanje Kristove nevjeste jeste tajna koja je bila skrivena od onih koji su svjetovno mudri, no ipak otkrivena Kristovim sljedbenicima koji su predali svoje živote vršenju volje nebeskoga Oca. I to veliko djelo
koje je bilo izvršavano tijekom ovog sadašnjeg evanđelskog doba, bilo je ostvareno kroz Sveti Duh Boži, koji je znači usmjeravao i vodio, i još uvijek to naravno čini, njegov poseban narod. Pišući braći u Kolosima, apostol Pavle je ovako rekao, evo ako me u vašoj Bibliji pratite, u poslanici Kološanima u prvom poglavlju, dakle poslanica Kološanima, prvo poglavlje, reci 26. i 27. Dakle, Kološanima prvo poglavlje, reci 26. i 27. Pavle tu rekao, kaže, to jest otajstvo ili tajna, koje je bilo skriveno kroz vjekove i kroz naraštaje, a koje je sada objavljeno njegovim svetima. Njima je Bog želio objaviti kako je bogata slava ovoga otajstva ili tajne među poganima, koje je Krist u vama, nada slave. U svom pismu crkvi u Efezu, apostol je napisao dalje, molim vas da čitamo i taj tekst u poslanici, znači Efežanima u trećem poglavlju, recimo 8 do 11. Znači Efežanima poslanica, treće poglavlje, reci 8 do 11. On kaže, meni, najmanjem od svih svetih, predana je ova milost među poganima propovijedati evanđelje neistraživog Kristovog bogatstva i svima rasvijetliti što je zajedništvo otajstva ili tajne koje je bilo skriveno od početka svijeta u Bogu koji je sve stvorio po Isusu Kristu da bi se sada poglavarstvima i vlastima u nebeskim prostorima po crkvi obznanila mnogovrsna Božja mudrost prema vječnoj nakani koju je ostvario u Kristu Isusu, našem gospodinu. Pavao govori o Kristovoj nevjesti i o novom stvorenju u Kristu Isusu. Evo ovdje isto u Efežanima u petom poglavlju u 32. retku, znači Efežanima 5.32, kaže, veliko je ovo otajstvo ili tajna, ali ja govorim glede Krista i crkve. Tajna koja je bila skrivena vjekovima bio je zapravo plan našeg nebeskog Oca od samog početka, od samog postanka svijeta. Naš gospodin Isus došao je kako bi razotkrio ili skinuo veo sa te tajne i kako bi razjasnio Božju vječnu nakanu. Naime, prema prvoj poslanici, drugoj zapravo poslanici Timoteju, molim vas da to isto otvorimo, znači druga poslanica Timoteju, prvo poglavlje, 9. i 10. redak, znači druga poslanica Timoteju, prvo poglavlje, 9. i 10. redak. Dakle, to je zahtijevalo da spasitelj, naš gospodin Isus, kaže 9. redak, koji nas je spasio i pozvao svetim pozivom, ne po našim djelima, nego po svojoj nakani i milosti koja nam je dana u Kristu Isusu prije početka svijeta, a sada očitovanoj pojavom našega spasitelja Isusa Krista, koji je obesnažio smrt i učinio da kroz evanđelje zasija život i besmrtnost. I u 2. Korinčanima 5.17,
dalje isto čitamo, znači druga Korinčanima 5.17. Kaže, stoga ako je tko u Kristu, novo je stvorenje. Staro je nestalo. Gle, sve je novo nastalo. Vječni nebeski Otac otkriva nam da je On bio uvijek, da je On postojao od uvijek i da će postojati zauvijek. Mi čitamo poznati tekst, ja vjerujem nekima od vas, u Psalmu 90. u prvom i drugom stihu, znači Psalam 90. prvi i drugi stih, i tu stoji, Gospodine, Ti si bio prebivalište naše u sve naraštaje, prije nego su se gore rodile, ili prije nego si oblikovao zemlju i svijet, od vječnosti do vječnosti Ti si Bog. Samo Božje ime, Jehova ili Jahve, znači samo postojeći. I znači sa pravom pripada jedino vječnome. Samo je Otac jedini samo postojeći i besmrtan. Vidite, to podrazumiva da On ne ovisi ni o kakvom izvanjskom izvoru energije ili da ovisi o nečemu izvan njega da podržava život u njemu. I tako je to kroz čitavu vječnost. On je uvijek postojao i uvijek će postojati. Bez početka i bez kraja. I naravno da naši ograničeni umovi ne mogu čak niti početi shvaćati kako je to moguće. Prvo stvarstvo svemogućeg Boga prema otkrivenju 3. poglavlje 14. redak bio je logos, ili na grčkom logos na našem riječ. Dakle, to je bilo njegovo prvo stvorenje. Dakle, otkrivenje 3.14 i te kaže sam Isus za sebe da je On početak Božjeg stvorenja. Logos ili riječ. Dakle, Ivan tu govori, znači, o otkrivenju, o našem gospodinu Isusu u njegovom, znači, predljudskom postojanju, kao početku Božjega stvorenja. Isto ukazujući na Isusa, Pavao je objavio u Kološanima 1.15, dakle, Kološanima 1.15, da je On, kaže, slika nevidljivoga Boga, zapazite šta piše, prvorođenac svakoga stvorenja. U vrijeme njegovog stvaranja, naš gospodin Isus kao logos bio je sam u ogromnom prostoru svemira sa svojim vječnim ocem, Jehovom. Mi možemo samo zamisliti kakav je blizak i predivan odnos morao biti između oca i njegovog jedinorođenog sina. Nama su, znate, dati, da kažem tako, samo letimični uvidi ili letimičan uvid u, dakle, to daleko za nas, stvarno daleko vrijeme i mjesto gdje se to sve zbivalo, preko Salamuna, kada je on pisao što se tiče Isusa. Evo što je on napisao. Čitamo u Izrekama, znači Mudre izreke, 8. poglavlje. Dakle, Izreke, 8. poglavlje. Ću, evo, koristiti jedan malo suvremeniji prijevod, gdje su sa hebrejskog to još jasnije preveli. Znači, Izreke, 8. poglavlje, 22. i 23. redak.
Znači, izreke 8.22 i 23. Kaže, je, sada, dakle, Isus govori, log, predljudski Isus kao logos, jel? Jehova me stvorio. Ja sam početak stvaralačkoga puta njegovog. Najranije od davnih dijela njegovi. Postavljena sam još od davnine, od početka. Od vremena prije nastanka zemlje. Logos je tada odražavao taj blagoslovljeni odnos, naravno, kojeg je on uživao sa svojim ocem. On je rekao ovako u 30. retku, znači redak 30. kaže, tada sam bila uz njega kao vješt graditelj i kaže, bila sam mu naročita radost dan za danom i veselila sam se pred njim sve vrijeme. U Svetom pismu mi smo obavješteni, evo ako otvorite Evanđelje po Ivanu, prvo poglavlje, treći redak, znači Evanđelje po Ivanu, prvo poglavlje, treći redak, kaže, sve je po njemu postalo i ništa što je postalo nije bez njega postalo. Pišući hebrejskoj braći, Pavao je potvrdio u poslanici Hebrejima, u trećem poglavlju, četvrtom retku, znači Hebrejima, treće poglavlje, četvrti redak, kaže, jer je svaku kuću netko sagradio, a onaj tko je sve sagradio, jest Bog. Logos je bio predstavnik svog punog ljubavi oca i on je imao veliku čast da izvršava njegov plan i namjeru. U određeno vrijeme i pod naravno vodstvom svemogućeg Boga, u Edenskom vrtu su bili stvoreni Adam i Eva. Molim vas da zajedno čitamo taj tekst u prvoj knjizi Mojsijevoj ili knjizi Postanka u prvom poglavlju, recimo 26 i 27. Znači, prva Mojsijeva ili knjiga Postanka, prvo poglavlje, 26. i 27. redak, gdje stoji. I Bog je rekao, načinimo čovjeka na sliku svoju, na našu priliku. I neka ima vlast nad ribama morskim i nad pticama nebeskim i nad stokom i nad svom zemljom i nad svim gmazovima što gmižu po zemlji. Tako je Bog stvorio čovjeka na sliku svoju. Na sliku Božju on ga je stvorio, muško i žensko stvorio ih je. Kako je savršeno i slavno oblikovala moćna ruka našeg nebeskog oca, sve oko nas, i to je očito, mi to možemo vidjeti, to razabrati, dakle primijetiti. Mi nalazimo naprosto dokaze koje oduzmaju dah, dokaze, dakle, njegovih veličanstvenih stvarstava po svuda oko nas, jel, u svim njegovim dijelima nam je pokazana njegova veličina i mudrost i njegova moć i slava. Psalmista David nam, evo, baš daje, da kažemo, jednu perspektivu, predivnu perspektivu božanskih svojstava u 19. psalmu od 1. do 3. stiha, znači 19. psalam, 1. do 3. stih kaže, nebesa objavljuju slavu Božiju i svod nebeski obznanjuje dijelo ruku njegovi. Dan danu iznosi besjedu i noć noći obznanjuje spoznaju. Nema govora ni jezika gdje se glas njihov
nije čuo. Razmišljajući o najranijima od njegovih stvaralačkih dijela, mi čitamo iz Joba, naime Jobu u 38. poglavlju, znači Job 38. poglavlje, reci 4 do 8, dakle Job 38. poglavlje, reci 4 do 8, gdje si ti bio kad sam polagao temelje zemlje? Objavi, ako imaš razboritosti. Tko je položio mjere njezine? Znaš li? I tko je nad njom uže razapeo? Na što su pričvršćeni temelji njezini ili tko je postavljao njezin kamen ugaoni? Dok su zvijezde jutarnje zajedno pjevale i svi sinovi Boži klicali od radosti? Ili tko li je zatvorio more vratima kad je prodiralo, kao kad je izlazilo iz utrobe? Logos je svjedočio tom naprednom i urednom razvoju naše planete Zemlje dok je bila pripremana kao dom za ljudsko stvorenje i onda kada je sam čovjek bio stvoren na Božju sliku. Adam je bio najviše stvorenje u materijalnom svijetu. On je bio, to smo čitali, stvoren na Božju sliku i dakle uzvišeniji od bilo kojeg drugog stvorenja ovdje na zemlji. On je bio obdaren, znači sa najvišim oblikom materijalnog života i dakle imao je svijest o svom postojanju, smislu svog postojanja sa sposobnošću naravno da razmišlja i da planira za sebe. No ipak, koliko god da su slavna sva druga stvorenja u svemiru, ona su, vjerujte, ništa i možemo reći da su jedino sekundarna kada ih se usporedi sa najvećim dijelom svih vremena, a to je pozivanje i razvoj nebeske nevjeste za Božijeg jedinorođenog sina, našeg gospodina Isusa. To je bila vječna namjera našeg nebeskog Oca još od prije stvaranja Logosa. Dakle, namjera se sastojala u stvaranju, znači, novog stvorenja božanskih bića na božanskom nivou postojanja. I to, naravno, je trebalo biti ostvareno pod moćnom i punom ljubavi rukom nebeskog Oca. Stvaranje tog novog stvorenja. Apostol Pavle ovoga stavlja to isto u perspektivu kada je pisao, što se tiče Isusa, u Kološanima poslanici u prvom poglavlju, recimo 13 do 18. Pa molim da to čitamo, taj tekst, znači Kološanima poslanica, prvo poglavlje, čitamo retke 13 do 18. I tu stoji. On nas je izbavio iz vlasti tame i prenio u kraljevstvo svojega ljubljenog sina, u kome imamo otkupljenje po njegovoj krvi i oproštenje grijeha. On je slika nevidljivog Boga, prvorođenac svakoga stvorenja, jer je po njemu sve stvoreno, što je u nebu i što je na zemlji, vidljivo i nevidljivo, bilo prijestolja, bilo gospodstva, bilo poglavarstva, bilo vlasti, sve stvoreno po njemu i za njega. I on je prije svega i sve je po njemu u skladu. On je i glava tijela, crkve. On je početak, prvorođenac od mrtvih,
da bi u svemu on imao prvenstvo. Vidite, nebeska nevjesta kao novo stvorenje u Kristu Isusu bila je specifično osmišljena od Boga za njegovoga ljubljenog sina. David je rekao ovako u 21. psalmu, 3. stihu, znači 21. psalam, 3. stih, kaže: na glavu mu stavljaš krunu od čistoga zlata. Kada uzmemo u obzir, vidite, sva predivna djela Božih ljubaznih, divnih ruku, može se postaviti pitanje zašto bi on želio imati to novo stvorenje. Bog je apsolutno savršen i samo dostatan u sebi i dakle ima život u izobilju od vječnosti do vječnosti. Vidite, mi znamo iz predivnih riječi koje su zapisane u Svetom pismu, u 1. Ivanovoj 4.8, evo ako me pratite, otvorimo taj tekst, 1. Ivanova 4.8 kaže da je Bog ljubav. Ljubav je, dakle, izraz njegovog božanskog života i bića, i on uživa u pokazivanju te čudesne ljubavi na najuzvišenijim od svih stupnjeva. U povezanosti sa, dakle, tim naročitim obilježjem njegovog karaktera, psalmista nam kaže ovako u 145. psalmu u 9. stihu, znači 145. psalam, 9. stih: Jehova je dobar svima, vidite, i njegova su nježna milosrđa nad svim dijelima njegovima. Stoga mi smo obaviješteni, vidite, iz ovih tekstova, da Bog želi ljubiti i da on bude voljen. Ta je činjenica očita, i bila je zapravo očita kada je on govorio Adamu, dok je on još bio savršen i bio stvoren, znači, na sliku i priliku svog stvoritelja. Evo, ako otvorimo 1. Mojsijevu 2.18, on je to rekao Adamu, 1. Mojsijeva 2.18, tada je Jehova Bog rekao: nije dobro da čovjek bude sam, načinit ću od njega pomoć prikladnu za njega. Tako je, vidite, Bog vidio Adamovu potrebu da ima, dakle, jedno zajedništvo ispunjeno ljubavlju sa životnim partnerom i sa nekim, znači, koji je bio jednak njemu. Adam je, dakle, potrebovao društvo sa, dakle, nekim sa kim bi mogao dijeliti svoje zemaljske ambicije, nade i buduće planove. Ona bi bila njegov partner. Mogla bi, znači, hoditi sa njim u savršenom skladu srca, uma i tijela. A vidite, on je stvorio čovjeka na svoju sliku i priliku. E, vidite, taj isti odnos, bogati odnos, će na koncu biti pružen našem proslavljenom gospodinu Isusu. Čak i kao savršeni čovjek, Isus je također želio ljubav i društvo drugih koji su imali i interese jednake njegovima i duh jednak njegovom.
Sva Božja inteligentna stvorenja imaju sposobnost da vole nebeskoga Oca, vječnoga Oca, kao što je to bilo, dakle, očito i po našem gospodinu, jel? Isusu. Na koncu on je sam rekao, evo ako otvorimo taj tekst, to je Matej 22. poglavlje, znači Matej 22. poglavlje, reci 37 do 39. Dakle, Matej 22. poglavlje, reci 37 do 39. Isus mu je rekao tom pismoznancu, farizeju, ljubi gospodina Boga svoga svim srcem svojim i svom dušom svojom i svim umom svojim. To je prva i najveća zapovijed. A druga je njoj slična. Ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Kapacitet bilo ljudskih ili anđelskih bića da prime puninu ljubavi nebeskoga Oca je stoga limitirana, da tako kažemo, ili ograničena na one koji su na istom nivou postojanja na kojem se oni nalaze. Tako da će, vidite, jedino oni koji će na koncu imati udjela u božanskoj prirodi, zaista imati želju razumjeti, primiti i cijeniti puninu ljubavi nebeskoga Oca na tom najuzvišenijem od svih životnih nivoa. Jedino nebeska nevjesta kao novo stvorenje u Kristu Isusu može primiti najpotpunije i u najizobilnijoj mjeri i u najizobilnijem bogatstvu milost našeg nebeskog Oca. Nebeska nevjesta će se sastojati, znači, od duhovnih bića koja će biti poput samog Boga. Znači, oni će sačinjavati božansku obitelj. U 1. Korinčanima, poslanici, u 15. poglavlju, 27. retku, znači 1. Korinčanima 15, 27, tu kaže, jer je sve podložio pod njegove noge, a kad kaže sve mu je podloženo, očito je sve osim onoga koji mu je sve podložio. Dakle, on je iznad svega, to je najuzvišeniji nivo postojanja, i onda vidite u Efežanima 1. poglavlje 21. redak, čitamo, znači Efežanima 1, 21, kaže iznad svakoga poglavarstva i vlasti i moći i gospodstva i svakog imena koje je imenovano, ne samo u ovom svijetu, nego i u onom koji dolazi. Mi imamo, vidite, Božje vlastite riječi s kojima on izražava svoju punu ljubav i želju za razvojem te svoje posebne obitelji. U vezi sa time psalmista naglašava u 132. psalmu, znači 132. psalam, 13. i 14. stih. Dakle, psalam 132. 13. i 14. stih, pa se šta kaže, jer Jehova je izabrao Sion, želio ga je za svoje obitavalište. Ovo je moje počivalište zauvijek. Ovdje ću prebivati jer sam ga poželio. Zaista, koliko bi nas ovo trebalo činiti poniznima, ali s druge strane i bogato blagoslovljenima, ova nevjerovatna misao. Logos, koji je, vidjeli smo, bio početak Božjeg
stvaranja, on prvobitno nije imao božansku prirodu. U skladu sa Božim vječnim naumom, dakle, on je imao onda taj svoj uzvišeni plan na umu kada je stvorio Logosa na tom nižem nivou postojanja. U to vrijeme on je bio prvi i jedinorođeni sin, ali je trebao, vidite, konačno postati prvorođeni nove i najveličanstvenije božanske obitelji. Međutim, prije nego se je to moglo dogoditi, bilo je neophodno da on bude temeljito ispitan pod zlim i nepovoljnim uvjetima i da dokaže svoju lojalnost i ljubav ocu i njegovoj volji, što se tiče njega. Njegovo predanje pravednosti moralo se je pokazati postojanim kroz patnju, a koji je on naravno navukao na sebe kao rezultat svoje lojalnosti Bogu. U stvari to je jedno načelo, znate, u Božjoj, da kažem, vladavini, ili možda bolje da se izrazim, u Božjem protokolu. Znači, ispitivanje svih Božjih stvorenja kao bića sa slobodom izbora jeste načelo. Imamo u 5. Mojsijevoj u 13. poglavlju, 3. retku, tekst koji to potvrđuje, znači ponovljeni zakon ili 5. Mojsijeva, 13. poglavlje, 3. redak, kaže, jer vas isprobava, zapazite šta kaže, jer vas isprobava Jehova, Bog vaš, da sazna ljubite li Jehovu Boga svojega svim srcem svojim i svom dušom svojom. Jedino će vjerna Kristova nevjesta, koja će primiti najuzvišeniju nagradu zbog vjernosti, jedino, dakle, je ona ta, vidite, od koje će se zahtijevati da dokaže njenu ljubav i lojalnost ocu pod veoma teškim uvjetima. Prije nego se ona može, vidite, pokazati dostojnom da primi krunu života, besmrtnost, prema Otkrivenju 2.10. Jedno od obilježja božanske prirode je to da, znači, onaj koji ju posjeduje, on nikada ne može umrijeti. Tijekom budućih doba vječnosti, to obilježje božanske obitelji će donijeti slavu autoru i dovršitelju našeg spasenja. S obzirom, vidite, da otac neće dopustiti bilo kakvu nelojalnost da kvari ljepotu njegovog savršenog kraljevstva, oni koji će, dakle, imati udjela u toj klasi, znači biti članovima nebeske nevjeste, oni, zato vidite, moraju biti temeljito ispitani prije nego im može biti dat život koji ne može završiti, koji ne može okončati, kao što je to bilo slučaj sa Logosom. Naš gospodin je kao Logos, dok je bio, dakle, u svom predljudskom postojanju kao Logos, on je bio savršen, naravno, kroz sve vjekove, dok je bio sa svojim ocem prije nego što je svijet bio stvoren. On je bio savršen u svom biću, u svom umu, u srcu i u duhu. On je bio savršeno lojalan ocu, ali, naravno,
To sú bile veoma, veoma nápredné, lagané, predivné okolnosti. Nebo sa svým svojim duchovným bíčima, to je sve bilo v jednom potpunom skladu sa Otcem, nije bilo, dakle, nesklada bilo koje vrste tamo. Dakle, nikada nije bila izgovorena nikakva neljubazna ili nepravedna riječ, niti počinjeno bilo kakvo neljubazno djelo. U takvim, vidite, uvjetima je Logos bio lojalan svom ocu. Međutim, kada se je Isus dobrovoljno ponizio da postane tijelom i da pokaže svoju lojalnost svome ocu, bilo je to, vidite, u svijetu koji je bio osuđen zbog grijeha na smrt. Bio okružen sa veoma uznemiravajućim i zlim uvjetima i okolnostima. To je, dakle, bila u potpunosti drugačija situacija. Kao savršeni čovjek, Isus je bio u stanju dokazati svoju lojalnost po tim veoma iskušavajućim okolnostima. Na koncu će biti pogubljen od zlih i nepravednih ljudi. I to se je trebalo dogoditi na način na koji to, dakle, nikada ne bi bilo moguće ili čak dopušteno na nebu. Među, dakle, onima koji su ga ljubili, koji su ga poštovali i čak ga štovali. Na zemlji on će, dakle, vjerno položiti svoj život u žrtvu kao otkupninu za izgubljeni Adamov život. I on će to učiniti kroz patnju, trpeći sramotu, trpeći sram, progonstvo i trpljenje sve do smrti. I vidite, svojom vjernošću po tim najekstremnijim vrstama patnje, Isus se je kvalificirao da bude naš milosrdan i vjeran veliki svećenik, prvosvećenik, vrhovni svećenik i da bude glavom novog stvorenja. Apostol Pavao i istaknuo je to i ovako je zapisao, ako otvorimo zajedno, Hebrejima 12.2, znači poslanica Hebrejima, 12. poglavlje, drugi redak, tu kaže: uprimo pogled, znači Hebrejima 12.2, uprimo pogled u Isusa, autora i dovršitelja naše vjere, koji je zbog radosti što je stajala pred njim podnio križ, pošto je prezreo sramotu, te je sjeo s desna prijestolja Božijeg. Vidite, nije njemu radost bilo samo to što vrši očevu volju i što otkupljuje čovječanstvo, nego također ta radost koja stajala pred njim je bio i taj izgled da, znači, vrati natrag sve one koji će biti poslušni zakonima Božim i na nebu i na zemlji pod upravom njegovog budućeg kraljevstva pravednosti. Znači da ih obnovi sve poslušne. Jel? I to također spada u tu radost koja je stajala pred njim, što smo ovdje čitali. Kada je Isus sa Ivan krstio na rijeci Jordanu, ta slava se je počela očitovati. Mi čitamo u Ivanu 1.14, znači Evanđelje po Ivanu, prvo poglavlje, 14. redak. Ivan 1.14. Kaže: i on, riječ, dakle Logos, tijelom je postao i nastanio se među nama, i kaže: promatrali smo slavu njegovu, slavu kao jedino rođenoga od oca,
punog milosti i istine. On je tada bio, kada se znači krstio na Jordanu, pomazan sa Svetim Duhom i sa moći, silom Božjom. Isus je priznao, ako pogledate zajedno sa mnom tekstu Luki 12.50, znači Luka 12.50, on je priznao, kaže, ali krštenjem se moram krstiti i kako sam tjeskoban dok se to ne izvrši. To daljnje krštenje je bilo dovršeno na Kalvariji. I kao rezultat njegove poslušnosti i vjernosti, Isus je postao prvorođenac od mrtvih. U poslanici Filipljanima, drugo poglavlje, 9. i 10. redak, čitamo u vezi sa tim. Znači, poslanica Filipljanima, drugo poglavlje, 9. i 10. redak kaže: zato ga je Bog i preuzvisio i dao mu ime koje je iznad svakoga imena, da se na Isusovo ime prigne svako koljeno onih nebeskih i zemaljskih i podzemaljskih. I da svaki jezik, dakle 11. isto redak čitamo, kaže: i da svaki jezik prizna da Isus Krist jest Gospodin na slavu Boga Otca. Isus je bio imenovan od strane nebeskoga Otca da bude ženikom, mladoženjom i glavom Krista, tog tima, te grupe. Prema tome, ako postoji glava, onda također moraju postojati i oni kojima će ta glava upravljati, jel tako? Ako postoji prvorođeni, onda također moraju postojati i oni koji će biti rođeni kasnije, jel tako? Postaje, znate, očitim da je Bog namjeravao imati druge članove u svojoj božanskoj obitelji i znači da se Krist sastoji od mnogih članova, kao što je apostol Pavao to objasnio u prvoj poslanici Korinčanima u 12. poglavlju 12. redku. Znači, prva Korinčanima 12.12, gdje kaže: jer kao što je tijelo jedno i ima mnogo udova, a svi udovi tog jednog tijela, iako ih je mnogo, jedno su tijelo, tako je i Krist. Redak 20 kaže dalje: no sada postoje mnogi udovi, ali je jedno tijelo. Apostol Ivan nas obavještava da će biti 144.000 članova tog novog stvorenja. Čitamo o tome u Otkrivenju u 14. poglavlju, prvom retku. Dakle, Otkrivenje 14.1. I pogledao sam, kaže Ivan, i gle, jaganjac stoji na gori Sionu, a s njime 144.000 onih koji imaju ime Oca njegova zapisano na čelima svojim. Mi ne možemo čak, vjerujte, ni početi shvaćati činjenicu da nas je svemudri, svemogući i pun ljubavi stvoritelj svemira izabrao da budemo članovima njegove božanske obitelji u skladu sa svojom vječnom namjerom. Prema tome, kao što kaže Ivan u 1. Ivanovoj 4.19, 1. Ivanova 4.19, mi ljubimo njega jer je on najprije ljubio nas. Kada nam se Bog, vidite, otkriva kroz svoj Sveti Duh, mi osjećamo tu nekakvu privlačnu silu
božanske ljubavi. Uistinu, kao što je zapisano u Jeremiji u 31. poglavlju, 3. retku, znači Jeremija 31. poglavlje, 3. redak, Jehova se odavno pojavio predamnom govoreći da ljubavlju vječnom sam tebe ljubio, stoga sam te blagošću privukao. Nadalje čitamo u psalmu 65. 4. stih, znači psalam 65. 4. stih. Blažen je onaj koga ti izabireš i činiš da pristupa k tebi, da može prebivati u dvorima tvojim. Haleluja! Riječi našeg nebeskog Oca nama, kao njegovoj ljubljenoj djeci, jesu zapisane u Izrekama 23. poglavlju 26. redu. Dakle, Izreke 23.26. Sine moj, daj mi srce svoje i neka oči tvoje paze na puteve moje. Njegove predivne riječi naprosto odzvanjaju u našim srcima i podsjećaju nas na njegovu nezasluženu dobrotu prema nama od vremena kada smo prihvatili njegov poziv sa radošću. On nas je primio i obukao nas sa zaslugom Isusa Krista. On nas je blagoslovio sa Svetim Duhom i učinio nas kandidatima za božansku obitelj. Isus je, vidite, objavio u Mateju 22. poglavlju 14. retku. Dakle, Matej 22.14. Jer je mnogo zvanih, ali je malo izabranih. Pišući hebrejskoj braći, apostol Pavao je ovako rekao u Hebrejima 3.1. Znači, Hebrejima, poslanica, 3. poglavlje, 1. redak. Stoga, braćo sveta, sudionici nebeskoga poziva, promotrite apostola i velikog svećenika naše vjeroispovijesti, Krista Isusa. Nadalje, vidite, on sam kaže za sebe, Pavle, u Filipljanima 3.14. Znači, Filipljanima 3.14. Navaljujem prema cilju, zbog premije uzvišenog poziva Božijeg u Kristu Isusu. Apostol Ivan objavljuje da je novo stvorenje posebna grupa. Prema Otkrivenju 17.14. oni su pozvani i izabrani i vjerni. E, ta prednost će biti naša ako se odazovemo na njegov poziv i ako mu ostanemo vjernima čitav naš život. Bog je pogledao na naša srca i on je našao nešto u njima što je onda prouzročilo da nas izabere. Ta bi nas misao trebala učiniti veoma poniznima i blagima prema drugima. Naš pun ljubavi nebeski Otac je proširio na nas veoma poseban poziv u psalmu 45. 10. i 11. stihu čitamo, znači psalam 45. 10. i 11. stih. Čuj, kćeri, i razmotri i prikloni uho svoje i zaboravi narod svoj.
i dom oca svoga, misli na Adama. I onda kaže u 11. stihu, tako će kralj, to je Isus, silno zaželjeti ljepotu tvoju, jer je on gospodin tvoj i njemu iskaži štovanje. Od vremena kada smo bili u potpunosti prihvatili Krista kao našeg otkupitelja i predali naše živote vršenju Božje volje, vidite, nas se smatra od tada, nas Bog smatra kao nova stvorenja. Naš položaj pred njim je položaj onih koji su članovi Kristovog tijela, ili udovi, bolje rečeno, biblijski rečeno, udovi njegovog tijela. Znači, mi više nemamo ništa naše. Mi smo pokriveni sa zaslugom njegove žrtve, Isusove žrtve. To je jako lijepo opisano u Izaiji, či knjiga proroka Izaije, 61. poglavlje, 10. redak. Izaija 61.10 kaže, silno ću se radovati u Jehovi, duša će moja biti vesela u Bogu mojemu. Zašto? Jer me je odjenuo odjećom spasenja, zaogrnuo me plaštem pravednosti. Kao kad se mladenac urešuje ukrasima i kao kad se mladenka ukrašuje nakitom svojim. Pavao govori o dijelu koje treba biti izvršeno u nama. Poslanica Rimljanima 12. poglavlje, prvi i drugi redak. Znači, Rimljanima 12. i 1. i 2. On tu govori o tom radu koji treba biti učinjen u nama. Kaže, zaklinjem vas toga, braćo, milosrđem Božim, prinesite svoja tijela na žrtvu živu, svetu, ugodnu Bogu, kao svoje razumno bogoslužje. I kaže, ne suobličujte se ovomu svijetu, nego se preobrazujte. To je taj rad, to je to djelo, vidite. Kaže, nego se preobrazujte obnavljanjem svoga uma, da biste mogli ispitati što je volja Božja, što je dobro i ugodno i savršeno. Znate, svijet ne prepoznaje beznačajne i krotke na zemlji koje nebeski Otac poziva tijekom ovog sadašnjeg evanđelskog doba. Nas poznaje samo Bog i, naravno, drugi koji su primili Boži duh. U 1. Korinčanima 2.14 čitamo, dakle, 1. Korinčanima 2.14. A naravni čovjek ne prima ono što je od duha Božjega, jer je to za njega ludost i ne može to upoznati, jer se to duhovno prosuđuje. I sad dalje čitamo u prvom poglavlju 1. Korinčanima, znači prvo poglavlje, reci 26. i 27. Znači, prva poslanica Korinčanima, prvo poglavlje, 26. i 27. reda. Kaže, jer gledajte, braćo, svoj poziv, da vas nema mnogo mudrih po tijelu, ni mnogo silnih, ni mnogo plemičkog roda, nego ludo svijeta izabrao je Bog da posrami mudro, i slabo svijeta izabrao je Bog da posrami ono što je silno. Kada, dakle, vidite, sve ovo završi, a uskoro će završiti, jer ušli smo u tu fazu evanđelskog doba, dovršenje dijela evanđelskog doba, kada, dakle, svi budemo bili sakupljeni kao nebeska nevjesta, kao novo stvorenje, mi ćemo svjetliti kao Božje remek djelo.
Psalmista je ovako napisao u psalmu 48. Dakle, psalam 48. prvi i drugi stih. Velik je Jehova i neka bude silno slavljen gdje? U gradu Boga našega, na gori svetosti svoje. Divna zbog položaja, radost zemlji svoj, gora Sion na sjevernim stranama, grad kralja velikoga. Također 50. psalam, drugi stih. Sa Siona, savršenstva ljepote, Bog je zasjao. Apostol Ivan objavljuje ovako u Otkrivenju, u 20. poglavlju, u 6. redku. Dakle, Otkrivenje, 20. poglavlje, 6. redak. Blažen i svet je onaj koji ima udjela u prvome uskrsnuću. Nad njima druga smrt nema vlasti, nego će oni biti svećenici Božji i Kristovi i s njime će kraljevati 1000 godina. Nebeska nevjesta Kristova biti će uskrsnuta u istu prirodu koju sada posjeduje proslavljeni Isus, u božansku prirodu, najuzvišeniji od svih oblika života. Zaista, kakav prekrasan i blizak odnos će nebeska nevjesta imati kao žena sa našim proslavljenim gospodinom Isusom. Prorok Izaija je iz svog vremena gledao na buduće vrijeme, kroz struju vremena, dakle, iz svog vremena u budućnost i zapisao je ove riječi s kojima ćemo završiti ovaj govor. Izaija 62. poglavlje, 3. redak. Znači, Izaija 62. poglavlje, 3. redak kaže: bit ćeš i vijenac slave u ruci Jehovinoj i kraljevska dijadema u ruci Boga svojega. Amen.